Chicagu je počeo summit NATO-a kojem prisustuje i delegacija iz naše zemlje koju predvodi predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. Neposredno pred dnevnik razgovarali smo sa Izetbegovićem i evo što nam je rekao. Naša zemlja neće biti tema samita, u Chicago smo otputovali bez izvršenih zadatih obaveza. Naime, ne postoji odluka o vojnoj imovini koja je ključna za ispunjavanje preostalog uslova iz mapa. Preostali su tehnički detalji. Međutim, ohrabruje vijest da će ekspertni tim NATO-a već na ljeto biti u našoj zemlji. I mislim da tu ne bi trebalo biti problema. I oni ga smatraju riješenim. Dakle, u NATO ga smatraju riješenim i već ljetos u Bosni i Hercegovini biti prvi timovi eksperata NATO-a prisutni koji će sa nama da definišu sadržaj u stvari prvog godišnjeg plana u okviru ovoga membership action plana. Summit u Chicagu prilika je i za ostvarivanje novih kontakata, ali i dogovore prvenstveno na ekonomskom planu. Imao sam jutros susret sa predsjednikom Azerbejdžana Alijevim. Planirana je moja posjeta u oktobru. Tako da je predsjednik Alijev htio da tu posjetu malo danas pripremimo. Oni su spremni da ekonomski podupru Bosnu i Hercegovinu normalno na obostranu korist. Pa smo razgovarali o mogućim investicijama i dogovorili da u sljedećim mjesecima, dakle prije oktobra, jedan tim stručnjaka posjeti Azerbejdžan kako bi se ta posjeta pripremila i kako bismo imali konkretne rezultate od nje. Predsjedavajući predsjedništva će tokom dvodnevnog zasjedanja imati niz bilateralnih susreta, a za večeras je planirana večera koju organizuje dopredsjedavajući NATO saveza.